U vladi Republike Srpske danas su ponovo sjeli socijalni partneri kako bi nastavili sa razgovorom o novom opštem kolektivnom ugovoru. Po riječima potpredsjednika vlade Antona Kasipovića, stavovi se približavaju i ima optimizma. Na dnevnom redu su bila pitanja različitih vrsta naknada, kao što su naknade prevoza i po osnovu jubileja. I kako ulazite u detalje, tako se naravno pojavljuju i razlike socijalnih partnera. One su meni sasvim razumljive. Još uvijek približavamo stavove. Mislim da i dalje imamo dovoljno razloga za optimizam u pogledu konačnog ishoda, a naš sljedeći sastanak je u ponedjeljak. Dakle, naravno da se partneri razlikuju u detaljima, ali to i jeste sama suština kolektivnog pregovaranja. Ja sam optimističan i mislim da ćemo uspjeti. Socijalni partneri su saglasni da će biti potrebno da se održi još nekoliko sastanaka kako bi bile usaglašene odredbe određenih akata. Nismo još usaglasili procenat kod noćnog rada, kod prekovremenog rada, kod rada praznikom, dakle ima tu određenih prijedloga, ali mislim da se nismo tu mnogo udaljili i da uz jednu dobru volju i kompromis možemo doći do zajedničkog procenta. Primjer radi, poslodavci traže za prekovremeni rad 25%, sindikat hoće 35%, vlada kao, hajde da kažem, neki medijator u svemu tome i socijalni partner predlaže 30%. Dakle, mislim da se tu možemo naći. Važna je i volja koja postoji kod socijalnih partnera za postizanjem dogovora, navode predstavnici vlade, koji su danas jedini bili raspoloženi za medije. Ostali socijalni partneri i ovaj put vješto su izbjegli novinarske ekipe.